jednim i drugim. Što vi nudite kome? Dakle, mi smo izašli na izbore u 32 mjesna odbora. U 14 možemo samostalno formirati vlast. U 15 postoji mogućnost koaliranja, pri čemu 9 koalicija su partneri s kojima smo praktično to dogovorili predizborno. I ostaje još nekoliko mjesnih odbora gdje postoji mogućnost suradnje. Evo i sa kolegom Švorinićem možemo, na primjer, dogovoriti suradnju u mjesnom odboru Draga i u mjesnom odboru Školjić. Dakle, ponavljam, mi smatramo da svi ljudi koji su osvojili vijećnička mjesta na ovim izborima, osim HDZ-a, su za nas dobri partneri i mi smo spremni koalirati sa svima, osim sa HDZ-om. Gospodine Švoriniću, prihvaćate li ruku suradnje? Vidjet ćemo kako će se odvijati razgovor. Ja sam rekao da pokušavamo izbjeći politiku na razini mjesnih odbora. Ali je neizbježno. Međutim, ta pitanja kojima se mjesni odbori bave zaista nisu vezani uz politiku. Mi ćemo tražiti najkvalitetnije osobe po pojedinom mjesnom odboru, ako budemo u situaciji da ih podržavamo. U svakom slučaju, ukoliko takve osobe budu iz redova SDP-ove koalicije, tada je moguća suradnja. Međutim, ja to niti ne bi nazvao koalicijom. Dakle, u tom slučaju izabire se predsjednik vijeća mjesnog odbora i nakon toga oni moraju nastaviti raditi zajedno. To je partnerski odnos u interesu građana. Na tragu ovog o čemu je govorio kolega Švorinić, nekakvo rješenje u budućnosti, dakle, potpuno je sulud način izbora vijećnika za vijeće mjesnih odbora koji kopira parlamentarni sustav. Dakle, ja se također zalažem za drugačiji izbor, za većinski izbor gdje se biraju građani pojedinačno po imenu, jer će to značiti možda onda i veći odaziv i izlazak na izbore. Kako je, gospodine Švoriniću, sad procedura kad bi se vijeća mjesnih odbora mogla konstituirati? To nije u domeni vijeća mjesnog odbora gradskog za samoupravu. Čini mi se da gradonačelnik saziva vijeća mjesnih odbora i onda bi se na njima trebala konstituirati vlast, uvjetno rečeno. Dakle, izabrati predsjednik i dopredsjednik vijeća i nakon toga kreću sa poslom. Gospodine Ivanoviću, dakle, sada kada isteknu ovi rokovi žalbeni, narednih 7 dana, nakon toga kreće postupak konstituiranja mjesnih odbora, gdje naravno u sudjelu i gradonačelnik i zamjenici gradonačelnika. Ono što bi također naglasio da postoji mogućnost raspuštanja mjesnog odbora. Dakle, ukoliko su građani potpuno nezadovoljni sa ljudima koji su izabrali, jer ne rade svoj posao, jer se ne sastaju, jer ne zadovoljavaju interese građana, gradonačelnik može raspustiti jedan takav mjesni odbor. Tako da postoji i ta mogućnost da građani imaju vlast u svojim rukama u mjesnim odborima. Gospodo, hvala vam lijepo na ovom gostovanju. Hvala vama. O politici.